Platforma 7x7 je platforma sa 7 programskih područja, a svako programsko područje ima 7 konkretnih točaka koje će unaprijediti život i kvalitetu života ovdje u Istri. U sljedeća 3 tjedna ja ću predstavljati svako programsko područje u različitom gradu, da bi onda sve zajedno sumirao kroz 3 tjedna u Puli na završnom predstavljanju. Ono što je posebno važno reći za ovu platformu 7x7 je da je u njezinom srži, u njezinom srcu čovjek, istarski čovjek i naš regionalni identitet. Kad kažem istarski čovjek, želim reći da je to i obrtnik, i gospodarstvenik, i nezaposlena osoba, i umirovljenik, i onaj koji teže živi ovdje u našoj županiji i kojemu javni sektor treba pomoći. Dakle, zajednički, javni i privatni sektor, svi zajedno trebamo konkretnim mjerama razmišljati o čovjeku i o našem regionalnom identitetu, gdje je upravo ta platforma 7x7 napisana uzimajući u obzir specifičnosti Istre. Za kraj mogu reći da dolazi novo vrijeme koje treba novu snagu, a siguran sam da svi mi zajedno možemo dati dobar odgovor na to novo vrijeme.